Mi ćemo se u nastavku emisije također baviti knjigama, točnije jednom knjigom, i to knjigom Vladimira Šeksa i neobičnim peripetijama koje on imao u pokušaju da je završi. Tome će nam pomoći povjesničar Tvrtko Jakovina, koji nam se upravo pridružuje. Dobar dan, dobro nam došli. Hvala lijepo. U pozadini ove priče ponovno su Tuđmanovi transkripti o kojima se mnogo pisalo u različitim okolnostima koji su bili predmeti različitih političkih borbi. Za one mlađe, predsjednik Tuđman inzistirao je na tome da se evidentiraju svi ključni razgovori koji su se vodili u njegovom uredu. Ovaj puta za te transkripte bio je zainteresiran Vladimir Šeks, bliski suradnik sa povremenim fazama hladnog odnosa Franje Tuđmana iz 90-ih, u nastojanju da zaokruži one povijesne cjeline koje je smatrao važnima, tražio je ukupno 56 dokumenata u ovom posljednjem slučaju od predsjedničkih dvora. Međutim, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović i njezini savjetnici u to vrijeme nisu imali u potpunosti razumijevanja za Vladimira Šeksa, pa je 25 od traženih 56 transkripata, odnosno dakle stenograma razgovora, prije svega koji su vođeni u Banskim dvorima, proglašeno državnom tajnom. Na to se žalio gospodin Šeks najprije povjerenici za informiranje, gospođi Musa, međutim ona je zaključila da država ima pravo odlučiti da neke dokumente ne želi niti nakon toliko godina pokazati javnosti. Gospodin Šeks zatim se obratio Visokom upravnom sudu. Ni on nije imao razumijevanja za njegovu potrebu da se svjetlu javnosti pokažu neki od sastanaka koji su se odvijali 90-ih. Kada to nije uspio, obratio se i Ustavnom sudu. Tamo je naišao na djelomičnu potporu sad već one uobičajene ekipe ustavnih sudaca koji nevjerojatno, ali istinito, gotovo svaki put imaju oprečne stavove u odnosu na onu većinu u Ustavnom sudu koju predvodi predsjednik suda Šeparović. Nakon toga obratio se Europskom sudu za ljudska prava i odande je stigla odbijenica. Čuli smo se s gospodinom Šeksom, rekao nam je da mora proučiti presudu, pa će onda, odnosno odluku, pa će nakon toga vidjeti što mu još stoji na raspolaganju. Gospodine Jakovina, što je tako tajnovito, odnosno tako važno tih 25 transkripata starih gotovo 30 godina? Da, ali nisu stari 30 godina i to bi mogla biti zapravo, što se tiče arhivističkih pravila, glavna stvar. Dakle, ništa što je mlađe od 30 godina, osim ako nije takva odluka posebna zbog određenih razloga, u principu ne bi trebalo biti dostupno istraživačima ili onima koji žele uvid u taj tip dokumenta. To je glavno. Ono što je naravno problem u ovoj zemlji, da takva pravila vrlo često ne vrijede za sve istraživače isto. Mene doduše čudi da u ovom slučaju za gospodina Šeksa ne vrijede, ili da su vrijedila ista pravila koja su recimo vrijedila za mene kad sam ja tražio dva transkripta iz ureda predsjednika i nisam ih 6 godina mogao dobiti, iako koliko sam ja shvatio ovdje, gospodin Šeks nije bio na tim sastancima, nego on traži zapisnike sastanaka koji su bili u uredu predsjednika. Ja sam tražio zapisnike čovjeka koji je razgovarao jedan na jedan sa Franjom Tuđmanom, Budimira Lončara. Da, Budimira Lončara. I dobio sam ih tek po promjeni vlasti nakon 6 godina što je to bilo odbijano. Ti dokumenti sigurno nemaju ništa, rekao bih, onog tipa osjetljivosti kakvi bi mogli biti dokumenti o padu Bosanske Posavine. Zadržimo se samo nakratko na ovim dokumentima o razgovorima Budimira Lončara i Franje Tuđmana. Kada ste konačno dobili nakon 6 godina te transkripte, jeste li spremni možda spekulirati koji su to dijelovi tih sadržaja zbog kojih vam ih nisu odmah originalno bili spremni pokazati? Pa, nažalost, jesam. Zbog toga što ja mislim da je najproblematičnije, ali sad zaista špekuliram i možda neću biti do kraja niti pošten ovdje. Ja mislim da je onima koji su procjenjivali delikatnost najproblematičnije bilo što je Franjo Tuđman razgovarao sa čovjekom kojeg zna iz beogradskih dana iz 50. godina i što su tu razgovori malo o partizanima, malo o njihovim zajedničkim vremenima. Dakle, da je to baš ona klasična hrvatska priča. To je problem. Idemo tu sačuvati visokog HDZ-ovca, a ne ono što su oni razgovarali o holokaustu, o Bosni i Hercegovini, o ustaštvu, gdje je Franjo Tuđman na istoj liniji kao i Budimir Lončar u tim razgovorima i tako dalje. Nažalost, ja mislim da je to. Dakle, ja sam se osjećao prilično poniženo, moram vam reći, jer sam znao
dosta sadržaja tih razgovora, zašto je to tako dugo trajalo, znajući da tretman mene nije bio isti kao tretman nekih drugih koji bi, ajde uvjetno tako rečeno, bili bliži partiji na vlasti. Međutim, ovdje imamo slučaj koji to stavlja ili je druga situacija. Ovo bi mogli biti osjetljivi dokumenti za nacionalnu sigurnost, mogli bi biti tako procijenjeni. Osim toga, oni nisu 30 godina stari. I to je osnovna stvar. E sad, s obzirom da je vjerojatno riječ o ovoj knjizi koja ima 1050 stranica, vrlo gustog formata. Poslao je gospodin Šeks i meni i to je, rekao bih, ukupno vrlo vrijedno, iako možda po arhivističkim pravilima bi to moglo biti drugačije organizirano, drugačije naveden, drugačije citirano i slično. Međutim, ovo jest kompendij ogromnog broja izrečenoga, napisanoga, dokumenata, transkripata i tako dalje, koji su različite provenijencije od unutarnjih poslova, vojske i slično, i koje je on objavio u ovoj, evo, teško da može biti deblja knjiga o padu Bosanske Posavine. Ona može biti ilustrativna za povjesničara, ona neće biti konačni pravorijek upravo zbog načina na koji su mnogi od tih dokumenata citirani, ali to je sada druga stvar. Kad kažete da je to potencijalno neće biti konačni pravorijek, a je li gospodin Šeks, možemo li odgovoriti na to pitanje upravo na temelju načina kako je pozicionirana knjiga, nastojao dati konačni pravorijek što se dogodilo sa padom Bosanske Posavine na početku ratnih zbivanja? Mislim, ova knjiga ima 1054 stranice gustog teksta sa vrlo sitnim fontom slova. Tu je jako puno različitih dokumenata i mišljenja. Čini mi se da bi ovo trebao biti jedan ultima, ali ovo je jedan od prvih pogleda. Prema tome, mislim, to nije pisao povjesničar, nije uređivao povjesničar. To je jedna druga stvar. Nije to ni jedinstveno, niti je Šeks netko tko nije pisao ranije neke druge stvari. Dakle, uopće u to ne bih ulazio. Meni je pomalo zanimljivo da je to trebalo ići do Europskog suda za ljudska prava, jer nije riječ o dokumentima koji se tiču, dakle on nije stvaratelj tog gradiva, stvaratelji su neki, pretpostavljam da su stvaratelji neki drugi, nisam pročitao da je on rekao da sam ja govorio ili da je on bio na tim sastancima. S te strane mi je ovaj cijeli put pomalo neobičan. Ali, gledajte, 30 godina, nešto što nije prošlo 30 godina, pogotovo od strateške važnosti, pogotovo gdje Hrvatska nije baš prošla dobro i gdje nije baš igrala sjajnu ulogu što se tiče bosansko-hercegovačkih Hrvata, iako možda u svjetlu naših dobrih odnosa sa Republikom Srpskom to možemo drugačije tumačiti. Ovaj put je pomalo neobičan, ali mi nije neobična. Neobična vam je Šeksova upornost? Pa jest zapravo. Iako ja sad moram nešto reći kao novinar koji je srećom u jednoj drugoj situaciji pokušavajući razotkriti komunikaciju guvernera Vujčića sa predstavnicima Lešinarskog fonda usred afere Borg, krenuo isto takvim putem. Međutim, evo, ja sam uspio postići na, evo, trećoj stepenici kod Visokog upravnog suda to da mi se konačno pokažu mailovi iz kojih je postalo očito da guverner Vujčić je odlazio na sastanke na kojima je pružao gotovo pa konzultantske usluge ljudima koji su spekulirali usred dramatične gospodarske krize. Možda je gospodin Šeks jednako tako u jednom trenutku odlučio da neće stati dok god postoje neki koraci, ako je smatrao da mu se čini neka nepravda upravo po pitanju ovog što ste vi govorili, da postoje različiti standardi. Da, ali znate, tek kad bi prošlo 30 godina i kada bismo po arhivističkim pravilima zadovoljili da ti dokumenti koji su nastajali u uredu predsjednika ili u ministarstvima vanjskih poslova ili obrane, koji se kvalificirao, to nisu e-mailovi guvernera Narodne banke, i zapravo da nema takvog napora novinara, mi o mnogim stvarima nikada ne bismo znali, jer za 30 godina kada eventualno nešto izađe van, više neće biti niti tako relevantno, a neće biti ni istraživačima jednako razumljivo kao što je to razumljivo danas, i u tom smislu je uloga novinstva raznih medija vrlo važna. Ovo više izgleda kao netko tko je istraživački zainteresiran i želi nešto objaviti. On vjerojatno je želio nešto jako dokazati sa tim i iz tih dokumenata, vjerojatno pokazati da hrvatska uloga ili politika nije namjerno ili nije na način na koji se tada stizale priče o
padu Bosanskog Broda, o padu Dervente, o povlačenju hrvatskih snaga iz Bosanske Posavine, da nisu valjda onakve kakva je priča bila iz 90-ih godina kada se to događalo. Ali to je sada druga stvar. Meni je ovo je dobro. Međutim, ovo treba zapravo zapamtiti i shvatiti da smo mi u ovoj zemlji imali ogromnu raspravu o jugoslavenskim arhivima, o nedostupnosti arhiva i tako dalje, iz kojih ćemo tobože saznati tko je bio vlasnik kakve tvornice koja je privatizirana ili tko je bio partizanski diverzant, a poslije ne znam što. Dakle, član partije 89. Tako. Članove partije znamo vrlo dobro. 97 tisuća članova Saveza komunista Hrvatske je ušlo u HDZ. 97 tisuća. To nisu moja istraživanja. Istraživanja su već davno ovdje. Vjerojatno ti ljudi ne bi bili zainteresirani baš da svi dokumenti izađu odmah van. Možda imaju i danas važnu ulogu u HDZ-u, špekuliram samo. Ali mi od iduće godine ulazimo u vrijeme nastanka Hrvatske da su zakonski dokumenti trebaju biti dostupni istraživačima. To će biti pravi test hrvatske arhivistike i hrvatske znanosti i hrvatskih zakona koji će trebati te stvari pokazati u arhivu. E sad, kad govorimo o dvostrukim standardima, rekli ste, osjetili ste ih na sebi. Da. A o tome govori i Šeks, jer on kaže da je jedan od dokumenata na koje je sada stavljena oznaka državne tajne zapravo već dostupan istraživačkoj javnosti, znači u nekom trenutku kada je tražen drugim povodom, nije prepoznata ta važnost koja je sad stavljena. Odnosno, čini mi se da u zraku visi pitanje da se oznaka državne tajnosti ne stavlja nužno po jasnim, suvislim, objektivnim kriterijima, već vođeno partikularnim interesima. Apsolutno. Osoba koja u tom trenutku donose odluku. Apsolutno. Svaka osoba koja će reći ovo će biti strogo povjerljivo ili državna tajna, taj sebe čini vrlo važnim. Ili važnijim nego da je to taj dokument polujavan ili interan samo i tako dalje. To je jedna stvar. Druga stvar, to što postoje dokumenti koji su isplivali slobodno, a onda kasnije bili kvalificirani, nažalost, nije praksa isključivo ovdje. U Sjedinjenim Američkim Državama se to činilo, to se činilo u Njemačkoj, reći ću vam, kad su Amerikanci došli poslije Drugog svjetskog rata na njemački teritorij, veliki dio dokumenata su odveli u Sjedinjene Američke Države. Kasnije, 70. godina, njemački povjesničari su išli u Ameriku, kopirali te iste dokumente za Njemce. Gdje su ih klasificirali? Dakle, ono što je bilo slobodno u Sjedinjenim Državama, kao prekopirano, u Njemačkoj nije bilo dostupno istraživačima. Rusi vrlo često rade da jedan dan vam nešto daju, drugi dan vam nešto ne daju, iako su ruski arhivi otvoreniji nego što bi se to intuitivno moglo pretpostaviti posljednjih desetak i više godina. Dakle, ta praksa nije ujednačena, ali ovo što je problem, naročito je problem kod nas, jeli, da zapravo postoji vjerojatno jedan nered i da je arbitrarno. Dakle, ja sam tražio dva dokumenta gdje su jedan na jedan. Ako je jedan stvaratelj građe još uvijek živ, to je bio argument da se ti dokumenti deklasificiraju jer on ima pravo vidjeti o čemu je riječ. I oni doista nisu bili osjetljivi. Ili barem ne na taj način osjetljivi, osim što netko može misliti da Franjo Tuđman kad govori sa svojim drugovima iz beogradskih dana možda nije dovoljno velik Hrvat. Ali to sad prepuštam tweetovima iz HDZ-a. Još jedna stvar koja me sad zanima. Ako je nešto sada kvalificirano kao državna tajna, možemo li sa sigurnošću reći što će se dogoditi s tim dokumentom kad navrši 30 godina? Pa ne možemo, jer država može reći da će biti tajna do 50 godina nakon određenog događaja. To čine i druge države, ali što je više takvih dokumenata, to vam je država u principu manje demokratska. I vi ćete vrlo brzo već imati test gdje stojimo sa tim dokumentima. Dio dokumenata naprosto nije kvalificiran kao državna tajna, ali nije navršio 30 godina, pa samim time nije dostupan. Rekli ste, veliki test počinje de facto sad već, bi tako se ja usudio reći. Imate li ikakvih prvih naznaka, prvih vjesnika tog arhivarskog proljeća što očekuje istraživače sada?
Nemam, osobno nemam, ali reću vam kako to rade Englezi. Svake godine se u vodećim engleskim časopisima arhivisti organiziraju konferenciju za tisak sa novinarima i kažu im ove godine dostupni će postati dokumenti koji govore detaljnije o ovim, ovim i ovim događajima i to smo obradili i sredili. To, nažalost, ne ide na taj način kod nas. I međutim, s obzirom na politizaciju čitavog očekivanja da vi tobože u dokumentima pronalazite nešto što nikada nitko nije čuo ili što je potpuno će promijeniti našu percepciju svijeta, tako nešto mogu govoriti samo amateri, oni koji nisu nikada istraživali u dokumentima. Ali možda se u tim dokumentima može naći nešto što će trajno promijeniti poziciju nekih još uvijek živih i moćnih aktera u ukupnoj povijesti Hrvatske. Možda ih to muči više? A možda ih muči, ali muči ih dok su živi. Dok što će biti poslije, to je... To vam pomalo govori nešto i o stanju historiografije. Da je historiografija drugačija, mi smo već o brojnim problemima iz vremena 90. godina mogli puno kritičkije progovoriti. Dakle, nama nitko ne treba tek otkrivati dokumente. Nama treba otkrivati dokumente o hrvatsko-srpskoj suradnji za vrijeme rata u Bosni i Hercegovini na način da ćemo neke stvari moći po dokumentima provjeriti. Ali da su se te stvari događale, tu nam ne treba dokaz o prodaji ili ne trebaju dodatni dokazi. Tu imamo dovoljno dokaza već samih po sebi o prodaji nafte i tako dalje. Međutim, neki od transkripata i neki od razgovora će vjerojatno ostati puno duže zatvoreni i tu se nakon 30 godina stvar neće promijeniti, nego će proći puno duže. Oni će nešto promijeniti u jednom trenutku, ali ukupnu sliku, ukupna slika se neće dramatično promijeniti. Što po vama, potencijalno, ako vam mogu zamoliti da odaberete ili da se prisjetite, može biti posebno zanimljivo istraživačima, povjesničarima, možda i javnosti iz jeseni zime 91. i prvog dijela 92. To su dakle oni dokumenti koji sada navršavaju 30 godina. Dakle, ja sam sada došao s tribine s Fakulteta političkih znanosti o međunarodnom priznanju Hrvatske. Dakle, to su bili ključni i oni mogu biti čak i ovako jedno herojsko doba za tu diplomaciju, ključni događaj u pregovorima o međunarodnom priznanju. Tu se može vidjeti finese, argumenti koji su bi naš kontekst u evropskim, to bi moglo biti glavno. Ja pretpostavljam da ono što je najneugodnije će biti taj veliki transfer. Ljudi koji su prelazili iz ideologije u ideologiju, iz partije u partiju, iz vrijednosnog sustava u vrijednosni sustav, nastojeći zapravo opstati na vlast. Ti ili tako je, ili vuči privilegije, tu jest problem. Ali mislim, upravo zato što je Hrvatska sazdana na opreci između onih koji imaju člansku iskaznicu partije i onih koji nemaju, i to sada očito nije samo pitanje jednoga režima, tu je razlog zašto ti dokumenti mogu biti osjetljivi. Zašto mogu biti individualno osjetljivi? Zašto mogu biti osjetljivi za naizgled se čini potpuno nevažne dužnosnike u provinciji ili u nekim manjim sredinama? Za sam kraj ja ću vas zamoliti da prokomentiramo ipak još jednu situaciju koja nije povijesno istraživačka, ali je vezana za slučaj Šeks. Brojni pravni stručnjaci upozoravaju na jedan potencijalno vrlo nesretan presedan koji se provukao kroz ovaj slučaj, a to je mnogo, reći će neki, previše razumijevanja onih koji bi trebali biti osigurač za lakoću kojom država proglašava nešto državnom tajnom. I upozoravaju stručnjaci da to kada se počne primjenjivati, a kažu da se već vrlo često primjenjuje i van ove zone povijesnog istraživanja, može biti opasno za demokraciju. Konkretno, vrlo često tražitelji azila bivaju odbijeni zato što se kaže da predstavljaju ugrozu za nacionalnu sigurnost. Kada se pokušavaju žaliti ili tražiti argumente, suočavaju se sa pečatom državna tajna. Vrlo često su novinari koje smo već spominjali, koji istražuju, suočeni s time da im se kriju informacije, opet sa pečatom državna tajna. I sad, onaj koji je u poziciji moći lupa takvu oznaku. Međutim, ako postoji slijed institucija koje pokazuje jako puno razumijevanja za takav pristup državne administracije, to može narušiti standarde. Demokratski deficit. To je demokratski deficit. Ako vi niste u stanju, dakle, ne možete, to je zapravo nedonošenje odluke.
To je zapravo skrivanje iza nekakve administrativne mjere. To je demokratski deficit. Takva praksa je postojala u istočnoevropskim režimima ili u latinoameričkim režimima ako su arhivi uopće nastajali. To nije odlika otvorenoga društva koje potiče znanost. To, znanost, a da ne govorimo o ovim drugim stvarima, to je bilo vidljivo i tijekom hladnoga rata. Vi ste na jedan put imali veliki broj istraživača koji su se bavili američkom stranom priče jer su dokumenti počeli izlaziti van. Ali i to je način na koji država može manipulirati, da pušta jedan dio velikih dokumenata, neke ipak ne čuva pa slika nije do kraja oštra. Jeli? Ali ako s druge strane imate državu koja kaže sve je državna tajna i nema istraživanja, onda zapravo nemate kvalitetnu znanost koja iz toga izlazi. U to ljudi ne ulaze, nego to rade oni čiji radovi zapravo postaju nevažni. Ali Vojno-historijski institut je to činio. Bojim se da mi sa 10 studija, samo povijesti, ali i mnogim drugim institucijama, puno toga proizvodimo što zapravo nema pravu relevantnost, jeli, u ovoj zemlji znanja. E sad, u zemlji znanja možda bi se mogli izabrati oni koji nešto znaju, ali ako je ukupan sistem gdje je važnija partijska ili ideološka ili netalasaj filozofija, onda imamo to što imamo. I to se neće promijeniti. Gospodine Jakovina, puno hvala na ovom uvidu u priču o čuvanju, pretjeranom ili krivom čuvanju, usudio bih se reći, državnih dokumenata. Molim. Ostanite i dalje s nama, dragi gledatelji, u nastavku priča o sinovima političkih moćnika, njihovom zapošljavanju, a zatim jedna drugčija priča iz Varaždina o tome kako politika može itekako konkretno pomoći najmlađima.